Carski grad, carska manifestacija. Kraljevski program jedinstvene manifestacije u ovom dijelu Hrvatske. Sredinom lipnja sjedište monarhije nakratko postaje Bjelovar. Od povijesnih postrojbi koje svjedoče bogatu vojnu tradiciju, preko gizdavih konja Gidrana ili autohtonih hrvatskih hladnokrvnjaka, brojna kulturno-umjetnička društva, izložbe, vesele kazališne predstave, klaunovi, mađioničari i ostale dvorske zabave. Terezijana, središnji događaj u srcu grada, dočekuje i samu caricu, okuplja svitu i budi narod. Obrtnici, gospodarstva razna, mali proizvođači, OPG-ovi doći će prezentirati i tržiti svoje blago. Bilo grada kucat će najjače, a radost i veselje dijelit će tamburaški sastav Fijaker, hladno pivo, Halid Bešlić, Slavonske lole, učiteljice, dođite na Terezijanu od 15. do 17. lipnja.